Videli ste, svi snimili ste sad koliko nas je izašlo iz zemlje. To je jedna smjena. To su ti ljudi koji robe. I manje od jedne smjene. I manje od jedne smjene. Ima i ovdje na rudniku Zenica što treba čistiti, koji u vladi gore. Mi se osjećamo ponosno i što smo bili od juče. Ja sam sinoć sašao, bio sam juče u Sarajevu. Sinoć sam sašao 11 sati da budem sa svojim komaratima dole. I rekao sam, neću izaći iz zemlje dok se ovo ne riješi.